Znači, moje ime je Veronika Šipek i kao što vidite radim u policijskoj postaji Đurđevac. Znate gdje je to? Već ste bili kod mene. Da! Jeste bili prošle godine? Da! Tako. Danas ćemo malo razgovarati o tome kako se vi prevozite. Ja nisam bila kad sam bila bolesna. Da si bolesna. Budeš ove godine? Ja! Može? Može. Može, to je idući tjedan. A ja dok sam rođena isto sam bila. A danas smo tu da pričamo o vašoj sigurnosti u prometu.